A sada idemo po liječničke savjete. Martina Bolšec-Oblak čeka nas u Zagrebačkoj hitnoj. Martina, koliko dugo čovjek treba provesti na hladnoći da bi posljedice bile opasne po život? Kažu mi liječnici, nema tu točno određenih pravila, no postoji puno čimbenika kojima mi možemo zapravo tako nešto spriječiti. Najbolje da zapravo sami stručnjake pitamo više. Sa mnom je doktor Jozo Brkić, dobro vam večer. Recite nam, postoji li neko ograničenje temperature i vremena koliko možemo boraviti sada vani, a da ne doživimo pothlađivanje? Nema pravila. Ovisi o nizu situacija. Dakle, o visini temperature vani, o osobi koja boravi. Dakle, mlađe osobe mogu boraviti dulje, starije koje su lošijeg zdravlja kraće, dakle, ovisi o tome kako smo obučeni, jesmo toplo obučeni, zaštićeni, da li smo pod utjecajem alkohola ili nismo. I tako, niz situacija ima, teško je propisati vrijeme. Najbolje kad osjetimo, skloniti se na toplo. Koliko me zapravo u Hrvatskoj slučajeva pothlađivanja? Ima li ih? Pa ima ih ne tako puno i na svu sreću ne toliko sa onim tragičnim posljedicama. Što možemo sami napraviti kako bismo to izbjegli? Pa sami možemo napraviti to da se toplo oblačimo, da uzimamo tople napitke, alkohol nikako, jer on će nas još više pothladiti, dakle ne preporuča se nikako. I izbjegavati kad god ne moramo izlaziti na hladno, pogotovo je to preporuka za naše umirovljenike, starije osobe. Oni su najugroženiji. Oni su najugroženiji svakako, jer oni imaju, pogotovo još ako imaju i kronične bolesti kao što su kardiovaskularne, to je dodatni rizik da im se dogodi infarkt ili da se, ne daj Bože, sruše kao posljedica hladnoće koja djeluje na ionako sužene krvne žile. Dakle, njima poseban apel da se paze. I još nešto što je možda vrijedno spomenuti, a to je da malo pripazimo na naše susjede za koje znamo da su lošijeg imovnog stanja, da žive sami i tako da ih se obiđe, da ih se malo vidi i da im se pomogne u ovim hladnim danima. Osim toga, što možemo učiniti ukoliko evo nađemo na osobu za koju sumnjamo da je pothlađena? Naravno, treba ju maknuti čim prije iz tog hladnog prostora ili ako je na ulici vani negdje. Utopliti ju, davati joj, ako može konzumirati, dakle ako je pri svijesti, davati joj tople napitke. A ako ne, treba čim prije pozvati hitnu pomoć i takvu osobu se hospitalizira i onda se ni posebnim tretmanom ju se dovodi u nekakvo normalno stanje u bolnici. Hvala vam na ovim odgovorima i pojašnjenju gostovanju u Dnevniku Nove TV. Čuli ste liječničke savjete, u svakom slučaju čuli ste i vrhunac gripe nam tek dolazi. U svakom slučaju itekako treba poslušati sve savjete i paziti na svoje zdravlje.